ministra zdravstva, gospodina Milana Kujundžića. Ulože u različite digitalizacije usluga. Ovaj natječaj je do sada u alokacije 520 milijuna kuna, od čega danas popisujemo podijeljeno preko 350 milijuna kuna. Svjesni smo potrebe razvoja digitalnih usluga, svjesni smo i nedavnog izvješća Europske komisije u kojem je Hrvatska na 64% razvijenosti digitalizacije usluga javne uprave, a prosjek Europske unije 88%, ali upravo radi toga ovih milijardu kuna će značajno pojačati pojedina ministarstva, pojedine institucije u pružanju različitih vidova usluga. Poštovane dame i gospodo, kolegice i kolege, poštovani ljudi, lijepo pozdravljam i u ime ministarstva zdravstva, a danas prvo ime hrvatskih pacijenata i djelatnika u zdravstvu i država na zdravstvu. Zato je vlade pušteno jedno digitalno zapravo po pravosuđu, što bi rekao, i jako puno smo do sada zaista digitalnih procesa u ministru pravosuđu. Sad smo 25.10. imali Europski dan pravosuđa gdje smo prezentirali e-komunikaciju na trgovačkom sudu. To je jedan veliki snažan iskorak gdje smo prezentirali da odvjetnici, bilježnici, stečajni upravitelji u postupku pred trgovačkim sudovima koji se vode da komuniciraju, znači elektroničkim putem. Kolege i ministre, državni tajnici, poštovane dame i gospodo, evo drago mi je da danas zapravo šetnjom kroz nekoliko resora možemo posvjedočiti koliko su nam važna sredstva koja ćemo dobiti iz ove alokacije. Što se tiče Ministarstva kulture, nakon što smo vlastitim proračunskim sredstvima u mandatu ove vlade u cijelosti digitalizirali sve svoje natječajne postupke, a pripremamo i pred završetkom je novi registar kulturnih dobara koji je u cijelosti digitaliziran. Potpisom ovog ugovora započinjemo veliki projekt digitalizacije kulturne baštine koji se odnosi na sustav arhiva, knjižnica i muzeja. Ugovora u okviru poziva razvoj energije. Srdačno vas pozdravljam do sljedeće prilike.